Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas crkva slavi svetoga Andriju, apostola, brata Šimunova. Čitamo u Matejevu evanđelju kako Isus prolazio uz Galilejsko more i ugledao je ta dva brata. Oni su bacali mreže u more jer bijahu ribari. Isus im kaže i vrlo jednostavno: hajdete za mnom, učinit ću vas ribarima ljudi. I oni brzo ostave mreže i pođu za njim. Evo, braćo i sestre, vidimo kako Isus vrlo jednostavno zove i kako ljudi brzo se za njega odlučuju. I zapravo, kad Isus zove, nemoj odugovlačiti. Zato mnogi ljudi kad imaju poziv, ako odmah ne odgovore na poziv, taj će se poziv ugasiti. Ugušit će ga nešto, a to je neodlučnost. Zato Isus i kaže na jednom mjestu: tko želi biti moj, tko želi poći za mnom, ako se bude okrećao, nikad neće biti moj učenik. Evo, zato Isus traži trenutno, odmah da mu kažeš. Isus ti ne daje čak vremena. Evo, iskreno, 8 godina sam svećenik i sve moje odluke koje sam do sad u životu donosio u vezi svećeništva bile su trenutne, bile su iznenada. Pa je moj poziv, ta odluka, tako reći, dogodila se u jednom trenutku. I poziv je bio u jednom trenutku, ali odluka da idem u sjemenište. Tako isto i kad te provincijal šalje na druga mjesta, evo sad na primjer kad sam došao u Cirih, praktički to je bilo samo u jednom rečenici, u jednom razgovoru: trebao bi tamo ići, ja sam rekao prihvaćam. Nemaš baš vremena i ne trebaš imati vremena za neke odluke u životu. Zato trebaš imati samo povjerenje da će Bog biti uzate, da će Bog biti s tobom. Možda mi danas i previše gubimo snage u našim razmišljanjima. Jesmo li za toga, jesmo li sposobni, hoće li biti dobro. Važno se nekada Bogu potpuno prepustiti. Ja ne znam kako je kad ljudi jedni druge biraju kad ulaze u brak, ali s Božjim pozivom je sasvim drugačije, to je intenzivno. Bog te iznenada pozove. Kaže prorok: zaveo si me i dao sam se zavesti. To je možda najljepša rečenica koja opisuje poziv: zaveo si me, ali ja sam se sam dao zavesti tobom, Isuse. Znači, Isus nas zavodi, kao što mladić ili djevojka na drugo zavode u vezi, tako Bog pri pozivu, On zavodi čovjeka, zavodi budućeg svećenika, da ga uzljubi, da bude s njim, da pođe za njim. Evo kao što danas to učinio Andriji. I još jedan vrlo važan podatak, važno je intenzivno i s puno ljubavi predanja živjeti svoj poziv, ne biti mlak. Andrija je sigurno bio potpuno za Gospodina. Ako čitamo Markovo evanđelje, kaže teolog Ivica Raguž da tamo stoji da je Isus javno djelovao ne 3 godine, nego samo godinu dana. Sad zamislite kakav je bio to intenzitet života Isusovog, kad je godinu dana promijenio i živote svih nas. I danas mi ne možemo bez Isusa. Vidite, nekad mislimo da je potrebno puno da bi djelovali, a Isus je po Markovu evanđelju djelovao samo 1 godinu. I u toj 1 godini sve je promijenio, sve učinio novim. Donio je zapravo crkvu, kršćanstvo, donio je sebe, ovaj svijet. Kako je to lijepo. Zato kad se nešto živi s potpunim predanjem Ocu, pa tako i poziv bilo koji, onda on može donijeti promjenu, pa makar i djelovao samo malo ili kratko vremena. Zato povjeruj Gospodinu, jer On će voditi tvoje putove.